Dobrodošli u serijal Razumijevanje Bitcoina u 21. lekciji kroz 21 dan. Ovo je 4. dan i danas odgovaramo na pitanje koji problem rješava Bitcoin. Zašto je Bitcoin uopće stvoren? To nije samo digitalni novac. To je rješenje za jedan od najvećih financijskih problema našeg vremena. Počet ćemo sa jednim pitanjem. Kako sigurno poslati poruku kada ne možemo vjerovati glasniku? Zamisli vojsku koja se priprema za napad na jako dobro utvrđeni grad. Generali, raspoređeni na različitim lokacijama, moraju koordinirati napad u točno isto vrijeme, ali mogu komunicirati samo preko nepouzdanih glasnika, koji mogu biti presretnuti, zadržani ili čak poslati lažne informacije. Ako samo jedan general primi pogrešan signal i napadne prerano ili prekasno, kompletan napad propada. Dakle, kako mogu postići konsenzus kada ne mogu u potpunosti vjerovati jedni drugima? Ovo je problem bizantskih generala, klasična dilema u računalnim znanostima koja opisuje izazov kako postići dogovor u sustavu gdje neki sudionici mogu biti nepouzdani ili čak zlonamjerni. A sada zamijenimo te generale s računalima i to računalima na decentraliziranoj globalnoj mreži. Prije Bitcoina, digitalni novac je imao veliki problem. Kako osigurati da su transakcije valjane ako nijedna strana nije za to odgovorna? I kako spriječiti nekoga da potroši isti novac dva put, a bez da se oslonimo na centralnu banku ili procesora plaćanja? Trenutno vjerujemo komercijalnim bankama da čuvaju naš novac, procesorima plaćanja poput Visa ili Mastercarda da ga prenose, a centralnim bankama da očuvaju njegovu vrijednost. Ali što se događa kada te institucije podbace ili djeluju protiv naših interesa? Ako banka zamrzne tvoj račun, ako procesor plaćanja blokira transakciju ili ako središnja banka inflacijom smanji tvoju ušteđevinu, osjetiš bol. Zato je rješavanje problema bizantskih generala toliko važno. Uklanjanjem potrebe za povjerenjem, Bitcoin je stvorio monetarni sustav koji djeluje neovisno o centraliziranom nadzoru. Omogućuje svakome da šalje novac bez uplitanja, osiguravajući da su transakcije konačne, sigurne i otporne na cenzuru. Desetljećima su digitalne valute propadale jer su zahtijevale pouzdanu treću stranu, poput banke, da potvrdi transakcije. No Bitcoin je uklonio tu potrebu. Bitcoin koristi nešto što se zove dokaz o radu, proof of work. Bitcoin je prvi puta u povijesti riješio problem bizantskih generala i time je omogućio globalnoj mreži stranaca da se slože oko jednog izvora istine, bez potrebe za povjerenjem. No što je taj dokaz o radu? Više o tome sutra, kada ćemo odgovoriti na veliko pitanje kako Bitcoin rješava problem bizantskih generala. Vidimo se.